Zavanje cijena hrane, s obzirom da je to sektor da imate jako puno aktera, ne? Dakle, trgovaca, to će ići teško. Mislim da tu zbilja treba reagirati sa nekim mjerama protiv i velikim oporezivanjem ekstra profita. A da s druge strane na tržištu energenata bi to moglo funkcionirati jer je manje aktera i tu ja mislim da bi se moglo postići efekt. A ako postignemo efekt na tržištu energenata, dakle, tada ćemo zapravo i zaustaviti preljevanje na rast cijena u drugim sektorima. Tako da se meni čini da još uvijek trebamo jedan velik dio mjera usmjeriti upravo na tržište energenata. Kako